Europa mi znači sve. Ona znači nove mogućnosti, novi izazovi i jednu veliku novu sigurnost za našu prelijepu Hrvatsku. U Europskom parlamentu imam jako puno ciljeva koje želim postići, a prvo je biti prva europska parlamentarka iz jedne umirovljeničke stranke, a to je Hrvatska stranka umirovljenika. Želim biti zastupnica najranjivijim skupinama, to su umirovljenici, osobe s invaliditetom, korisnici socijalne skrbi, socijalno isključeni građani u našoj Hrvatskoj. Pa ja bih rekla da bi naravno bila sretnija da imamo više zastupnika, odnosno više glasova, ali uvijek ću reći da je najvažnije koga biramo. Nemojmo glasati, nego birajmo. Birajmo ljude za koje ste sigurni da će se zalagati, da će biti aktivni, da će lobirati i da će tamo učiniti sve, ali baš sve za ono za što su i birani, a to je za zastupnike svih građana. Ja sam Višnja Fortuna. U mojoj Europi zastupat ću interese 1.200.000 umirovljenika.